U okviru boravka u programu rezidencije Kamov, nagrađivana argentinska književnica Mori Ponsovi sinoć se predstavila riječkoj publici. Riječ je o višestruko nagrađivanoj novinarki, pjesnikinji, prevoditeljici i prozaistici, iza koje stoji bogat književni opus. Mori Ponsovi je svakako jedna od značajnijih argentinskih autorica današnjice i nevjerojatno je zanimljivo da baš gostuje u Rijeci ove jeseni i da je odlučila ovdje napraviti nekoliko predstavljanja i jako je bila zainteresirana za što više događanja dok je ovdje. Tako da njeno gostovanje je svakako značajno i za hrvatsku kulturu i za predstavljanje jedne nevjerojatno velike književnosti i kulture. A osim s književnom scenom u Latinskoj Americi, okupljeni su se upoznali i sa hrvatskim izdanjem njenog najpoznatijeg romana Obilje. Radnja knjige se vrti oko mlade žene koja radi u oglašivačkoj agenciji i ima mnogo psiholoških smetnji. Ima problem sa hranom, s drogama, ali njen glavni problem je to što osjeća da se ne uklapa u društvo. Ne voli svoj posao i zbog svega toga vodi ratove na svim frontama, ali ponajprije u sebi. Obilje je njen najcjenjeniji roman, dobitnik međunarodne nagrade Letrasur 2010. godine. Radi se o autoričinom prvom proznom pokušaju za koje je inspiraciju pronašla u vlastitom iskustvu. Kako sam dugo godina radila u oglašivačkoj industriji, dio inspiracije mi je potekao od toga što sam tamo naučila. Također tu je i pitanje koliko mi ljudi možemo biti slobodni kada donosimo odluke i kada radimo to što radimo. To je zapravo jedno neurobiološko pitanje zbog kojeg sam mnogo istraživala i razgovarala sa neurobiolozima. Riječka je publika tako dobila jedinstvenu priliku da se kroz rezidencijalni program Kamov, koji suvremenim svjetskim umjetnicima osigurava uvjete za boravak i rad, licem u lice sretne s Mori Ponsovi, još jednom svjetski poznatom književnom zvijezdom.